Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer u prvoj ovotjednoj Bujici. Večerašnji gost Bujice je profesor dr. Slaven Letica, neovisni ekonomski, društveni i politički analitičar. Gospodine Letica, dobro vam večer i hvala lijepa što ste došli u Bujicu. Dobro večer. Danas je inače Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Malo me zapanjio podatak, profesore, da se u Hrvatskoj svakih 15 minuta prema nekim podacima dogodi neki oblik nasilja nad ženama. Možete evo na početku kratko komentirati taj podatak? Pa u javnosti je najviše prisutna svijest o nasilju nad ženama, ali postoji nasilja puno i prema djeci i posebice prema starijim ljudima. Tako da svaki oblik obiteljskog nasilja ili kućnog ili domaćeg nasilja je opasan i u tom smislu sasvim sigurno teške ekonomske prilike, nasljeđe rata, inače jedna naelektrizirana javnost dovodi do negativnih trendova kad je u pitanju nasilje i prema ženama i prema drugim ljudima koji žive u obiteljima, a nemaju dovoljno moći i fizičke snage da se odupru. Stvoreni su s tim u vezi neki stereotipi. Na primjer, ovi naši, nisu to mislim naši, ali su to filmovi koje financira, nažalost, Hrvatsko ministarstvo kulture, uglavnom kao nasilnike nad ženama prikazuju hrvatske branitelje, konzervativce i tak dalje. Je li tome uistinu tako? Inače, ja mislim da nije. Ili je to i karakteristika ovako nekih liberala pa i ljevičara? Ja nisam veliki stručnjak. Moja žena se bavila poviješću feminizma, obiteljskim tematikom pa i nasiljen. Tako da ne bi znao kakvi su rezultati empirijskih istraživanja. Ne mislim da tu bi bilo velikih razlika s obzirom na neke vrijednosne, ideologijske ili političke orijentacije ljudi. Eto, danas je Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama i Bujica će sad pokazati jedan primjer kako oni, čija su usta puna ljudskih prava, prava takozvanih seksualnih manjina, oni koji demonstriraju glasno protiv katoličke crkve, protiv bilo kakve crkve, protiv vjerskih zajednica, kako tuku starice. U subotu u središtu grada Zagreba na Špici, pored brojnih Zagrepčana koji mirno ispijaju kavu u subotu, jedan nasilnik, pripadnik antikršćanskih udruga, nasrnuo je fizički na 77-godišnju staricu, doktoricu znanosti, gospođu koja je Hrvatskoj dala 3 branitelja, koja s ponosom ističe ime svoje kćeri Drine, gospođu koja ima 5 unučadi, koju je pokojni predsjednik Franjo Tuđman odlikovao redom Stjepana Radića. Danas u Hrvatskoj se smiju zlostavljati i hrvatski branitelji, što smo vidjeli u slučaju Darka Pajčića u Vukovaru, ali se smiju tući i gospođe od 77 godina, pa da vas policija eto odmah pusti. O tome i o nekim lažima koje su izgovorile udruga Protagora i neke druge govori naš sljedeći prilog kolegice Božene Dokoze. Subotni prosvjedni skup triju antivjerskih udruga protiv vatikanskih ugovora obilježio je do sada neviđeni skandal. Neven Kovačić, suradnik udruga David i deklarirani gej, fizički je napao i teško ozlijedio uglednu katoličku aktivisticu, doktoricu Ružicu Čavar.
vaše kolega sam... Kolega, ne znam da ga uhvatim. Ušao s ove strane, on se zaletio s ove strane. Sedamdesetsedmogodišnja predsjednica Hrvatskog pokreta za život i obitelj nakon bolnog udarca zadobila je teške tjelesne ozljede. Izbijena joj je ruka iz ramena i potekla krv na nos. Šokirani svjedoci nisu mogli vjerovati što se dogodilo. Općenito sam šokiran još uvijek, znači, tim događajem, jer vidjeti jednog takvog većeg muškarca koji se u punom trku zaletava na gospođu od, sad sam saznao, 77 godina, je jako uznemirujuće. To je za mene neshvatljiv čin da se u današnje vrijeme može nasiljem reagirati na takve stvari, pogotovo jednog, nazovimo, muškarca prema ženi koja je puno starija od njega. I to je jedan neprimjeren način na koji crveni mentalni sklop još i danas komunistički ne može se toga oduprijeti, nego reagira na neistomišljenike na takav način neprimjeren. Iskreno sam bio šokiran kao i svi koji su u tom trenutku bili ovdje i ja mislim da niko od nas nije doživio tako nešto, znači takav brutalan napad na zapravo staricu. Iako su organizatori iz Protagore još dvije antikršćanske udruge priopćili da nemaju nikakve veze s počiniteljem ovog zločina iz mržnje, svjedoci ipak tvrde drukčije. Mi smo igrom slučaja baš se zatekli u blizini gospođe koja je lijepila svoje papire, plakate ovoga, pored plakata organizatora. Nikome od njih se nismo obraćali niti nešto tako rekli što bi njih bilo trebalo uvrijediti. U jednom trenutku, znači iz te rulje ovoga koja je bila na skupu, je istrčao redar, znači koji je imao službenu oznaku da je redar, za kojeg se kasnije ispostavilo da je doktor Pavle Močilac, i on je teatralno potrgao te njezine plakate, bacio na pod i pobjegao zapravo nazad u rulju. Sa desne strane su se pojavila tri muškarca koji su imali, po mojoj osobnoj procjeni, istu namjeru. Dakle, spriječiti nju da to razveže. Dvojica su bila redara, jedan je bio dotični gospodin koji je i ozlijedio. Dakle, priča da su oni išli, redari išli spriječiti tog gospodina da nju ne ozlijedi, kako su oni uopće mogli znati da će on nju ozlijediti i tako dalje. To je već upitno samo po sebi. Priča da su oni trčali da spriječe gospodina je apsolutno netočna. Povezano s nasilno Kovačića s organizatorima antikaptolskog prosvjeda potvrđuje njegovo pismo udruzi David, u kojem zločinac otvoreno nudi svoje usluge. Ponavljam da bih rado sudjelovao u bilo kakve aktivnosti koja stremi poštivanju ustavne odredbe o odvajanju države i crkve. Molim da me se s tim ciljem kontaktira na moj mobitel 092 299 8596. Srdačno pozdravljam, Neven Kovačić. Neven Kovačić ima 58 godina, 2 metra i 100 kila. Vlasnik je turističke agencije Esperanto, registrirane na Zagrebačkom trgu Kralja Tomislava. Aktivan je u Esperanto krugovima, a surađuje i s brojnim drugim turističkim agencijama, uključujući i Algo Travel, sa sjedištem u Zagrebačkoj Teslinoj ulici. Neke od njegovih projekata financiralo je do sada i Hrvatsko ministarstvo kulture. Da su u javnom spektru tako agresivni ili tako sektaški raspoloženi, svjedoci smo toga dosta često u našoj javnosti. Zapanjen sam količinom mržnje koja je kroz tu gestu, kroz taj napad zapravo očitovana. Policija Kovačića isti dan pustila na slobodu i protiv njega podnijela tek prijavu zbog kršenja zakona o osobnoj iskaznici. Protiv nesretne starice, majke četvoro djece i bake petero unučadi, Ostojićevi poslušnici najavili su pokretanje prekršajne prijave. Tek sutradan protiv zagrebačkog Sabadoša podnijeta je i kaznena prijava zbog nanošenja teških tjelesnih ozljeda. Prijave za pokušaj ubojstva i teški zločin iz mržnje nisu podnijete.
Nažalost, moramo biti svjesni da se u Hrvatskoj često primjenjuju različiti kriteriji prema jednakim događajima. Pa evo, tako se i ovaj puta dogodilo, jer da je stradao netko od aktivista onih koji su organizirali skup ili recimo otvoreno nekih ljevičara, siguran sam da bi cijela hrvatska javnost to komentirala i političari bi se oglašavali. Međutim, kad je riječ o jednoj katoličkoj angažiranoj vjernici, doktorici Ružici Čavar, to se želi staviti pod tepih. Evo, nešto kasnije ćemo, dragi gledatelji, imati ovdje i intervju sa gospođom Ružicom Čavar, koju sam jučer posjetio u KBC-u Sestara Milosrdnica u Zagrebu, u Vinogradskoj bolnici. Gospodine Letica, da se, eto, nadovezat ću se na veličasnog Miklenića, nešto slično, a to ne prizivam i ne daj Bože, dogodilo, pa recimo, gospođi Vesni Teršelić, da je njoj netko slomio ruku na dva mjesta, bi li to policija karakterizirala kao zločin iz mržnje ili bi, eto, nasilnik dobio samo prvi dan prijavu zbog toga jer nije imao osobnu iskaznicu, a drugi dan onda i prijavu za nanošenje teških tjelesnih ozljeda? Pa koliko ja vidim, tu se radi o klasičnom zločinu iz mržnje i trebalo bi reagirati općinsko, odnosno županijsko državno odvjetništvo. Bilo bi dobro da se oglasio i predsjednik vlade i njegova zamjenica zadužena za obitelj, socijalnu politiku ili što, Milanka Opačić. Bilo bi dobro da se oglasio predsjednik Josipović. Dakle, dakako i udruge kojima je na duši borba za ravnopravnost spolova, pravobraniteljica za prava žena, odnosno pravobranica za žene. Međutim, to se nije dogodilo i nema spora da javnost ostaje zdvojna, da postoje dvojaki kriteriji. Zato što taj čovjek, koliko vidim, je opasni nasilnik i sasvim sigurno da možda su ga častili i pićen, što je gospođu Čavar tako izudarao. Eto, Ostojićevi milicajci držali su ga vrlo kratko. On je pušten već u 19 sati na večer. Interesantno, nije zadržan, recimo, zbog mogućnosti ponavljanja dijela u pritvoru, nije upućen u Remetinec. Ja sam razgovarao s gospođom, ona se boji da bi on to mogao i ponoviti. Kakva su to dvostruka mjerila, profesore? Pa ja mislim da bi tu trebalo stvarno reagirati državno odvjetništvo. Policija je napravila svoj posao, pošto je to dogodilo se u jednom ozračju kad takvi agresivni ljudi naprosto dobijaju na agresivnosti. Znači, poznata je psihologija gomile i on je vidio, znači, među skupinom istomišljenika koji su manje više bili spremni na to da možda kojega svećenika ili, ne daj Bože, biskupa ili časnu sestru i objese ako treba. To se radilo poslije Drugog svjetskog rata i sad se pojavio tu uljez, ta doktorica Čavar, koju ne treba zvati starica, jer ona je poznata u hrvatskoj javnosti. Ona se već 20-30 godina uporno bori za svoja stajališta, svoja uvjerenja i ona ima sva ustavna i zakonska prava da se bori mirnim putem, što ona je činila, koliko sam vidio, za ta uvjerenja. Interesantno je da su se oglasile ove udruge koje su organizirale taj skup na kojem je bilo negdje 30 do 40 ljudi i da su rekle da nemaju veze sa ovim, kako oni kažu, incidentom, niti tim čovjekom, Nevenom Kovačićem. Međutim, evo, mi smo objavili dokaz da oni itekako imaju veze i da su zapravo, reći ću onako, neću reći nisu govorili istinu, nego su svjesno lagali u dogovoru sa Jutarnjim listom i Hrvatskom radiotelevizijom i još nekim izdanjima EPH. Kako komentirate tu prvo njihovu laž, a nakon toga i ovako sramotno držanje medija? Pa ja mislim da to trebalo bi prepustiti istražnim organima, državno odvjetništvo. Ne mogu zauzeti stajališta prema činjenicama koje mi nisu poznate. U svakom slučaju, ako je, a sasvim sigurno,
je taj čovjek ima i neki biznis, da mu se to dogodilo, da takav jedan nasilnik se pojavi u jednoj civiliziranoj evropskoj zemlji, onda bi nevladne udruge organizirale bojkot njegovog temeljnog biznisa. To bi bilo logično. Znači, koliko sam shvatio iz priloga, on se bavi nekakvom agencijskom, turističkom djelatnošću, trebalo bi... Ugledan u esperanto krugovima, Ministarstvo kulture mu je već do sad financiralo neke projekte. A koliko vidim, od svega toga je to jedan teški nasilnik koji jednu gospođu je premlatio. U Australiji, kaže jedan gledatelj iz Australije koji mi se javio na Face, dobio bi 6 godina zatvora, no ja evo neću prejudicirati. Možda jedan dio hrvatskog pravosuđa i odradi svoj posao. Općenito, recite nam o toj klimi antikršćanskoj u Hrvatskoj. Gledamo ovih dana i reprizu one serije Velo misto na televiziji koju vodi Goran Radman, zadnji komunistički direktor televizije Zagreb. Tamo je najnormalnija terminologija klerofašisti, najnormalnije se vrijeđaju fratri, svećenici. Dobro, je li to sve slučajno što se događa? A ta serija je rađena u doba komunističkog jednoumlja, to je dobra serija rađena u okviru jednog poretka koji je bio ateistički, titoistički, kvazi-staljinistički ili staljinistički poredak. Tako da njeno repriziranje bi trebalo eventualno imati u podtekstu neku raspravu prigodnu koja bi objasnila povijesni kontekst i objasnila ljudima da taj poredak više nije u Hrvatskoj. Iako se steče dojam da je taj poredak još uvijek u glavama ljudi. Ja radim baš sada na jednom rukopisu knjige o hrvatskim duhovnim apatridima. Postoji u Hrvatskoj jedna skupina ljudi, a nije to veliki broj, 100-200 ljudi, koji su unutrašnji emigranti. Oni su zapravo žive emocionalno u totalitarnom komunističkom projektu u bivšoj Jugoslaviji, a relativno dobro žive u Hrvatskoj. Znači, oni naprosto mrze demokratski poredak, mrze tržišnu privredu, mrže ljudska prava i demokraciju. Bio sam neki dan na jednom zanimljivom skupu u Sinju posvećenu popularizaciji znanosti i na nekom okruglom stolu i bio sam šokiran. Javio se jedan čovjek koji mi je postavio pitanje šta ja vidim lošega u komunističkoj ekonomiji. I minutu kasnije sam shvatio da je taj čovjek profesor i dekan ekonomskog fakulteta u Splitu. A tamo negdje je i Grčić, čini mi se. Ma nije važno, samo glade, hoću kazati da u ljudskim glavama, u ljudskim duhovima i dušama žive bivša vremena. To nije nepoznato. Bilo je tako i poslije propasti Austro-Ugarske i te različite nostalgije se javljaju. Međutim, one teroriziraju javnost i u Hrvatskoj, srećno recimo vi ste spomenuli Europa Press Holding, on je na tom konceptu bankrotirao. Znači, da ljudi prepoznaju da se tu radi o nekoj silnoj prevari, međutim, uvijek se nađe neko ko sanira te dugove, koji oprosti dugove i dalje se to... U ovom slučaju premijer Milanović nakon restorana Tač, dogovora s Dinom Pavićem, oprosti se 1.700.000. Ja se ne bavim tim, kako bi se, policijsko-obavještajnim. Ja sam teoretičar, znanstvenik, ja samo na temelju činjenica poznajem. Ono što je sasvim evidentno, da nakon te predstečajne nagodbe ništa se nije dogodilo sa urađivačkim politikama i ta uređivačka filozofija duhovnih apartrida i dalje radi neku vrstu terora nad hrvatskom javnošću. Idemo sad, dragi gledatelji, na intervju sa Ružicom Čavar. Posjetio sam je u Vinogradskoj bolnici. Nije dobro, čeka operaciju. Tamo su nas pokušali čak ispriječiti da ne napravimo taj intervju, jer ga ja nisam prijavio ravnatelju bolnice. I onda sam jednostavno rekao da ga niti nisam htio prijaviti, zato jer bi mi onako zabranili. Pa smo ga napravili u sobi na privatan poziv gospođe Čavar. Pogledajmo intervju. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, nalazimo se u KBC-u Sestara Milosrdnica u Zagrebu na odjelu kirurgije.
gdje je nakon jučerašnjeg zločina koji se dogodio hospitalizirana doktorica Ružica Čavar, 77-godišnja gospođa, predsjednica Hrvatskog pokreta za život i obitelj, na koju je divljački nasrnuo jedan lik koji se zove Neven Kovačić i koji je očito jedna vrlo netolerantna osoba sa monstruoznim namjerama. Gospođo Ružica, ja vam se ispričavam što vas smetam evo ovdje u bolničkom krevetu, za razliku od drugih medija koji su svjesno lagali da vama nije ništa, evo nažalost kamera svjedoči da ste vi doista teško ozlijeđeni. Recite nam na početku našim gledateljima kako se osjećate. Da, ja bih najprije htjela pozdraviti sve naše gledatelje i zahvaliti gospodinu Bujancu da je došao ovdje k meni u bolnicu čuti pravu istinu o tome događaju koji se dogodio evo na Cvjetnome trgu u Zagrebu 20. rujna 2014. godine u 14 sati. A najprije bih zapravo željela ispraviti jednu manipulaciju u medijima. Vjerujem da je to svjesna manipulacija u ovim tiskovnim medijima, a onda ljudi na portalima nisu mogli saznati pravu istinu. A u medijima govore o tome da sam ja izazvala taj incident, jer da sam išla trgati plakate tih udruga koje su došle prosvjedovati protiv katoličke crkve i protiv vatikanskih ugovora. Međutim, to je daleko od istine. Došli smo sa našim plakatima, ali posebno sam naglasila da želimo mirno i dostojanstveno prosvjedovati. I tako smo mi to i željeli i s tom nakanom smo tu došli. U blizini spomenika književnika Petra Preradovića, odmah iza njega na ogradi pravoslavne crkve, vidjeli smo dva velika platnena plakata, transparenta od strane tih udruga na kojima su pisali ti njihovi zahtjevi. Mi smo jedino željeli da onda pored ti plakata na tu istu ogradu da postavimo naše plakate A3 veličine na kartonu i počeli smo postavljati te plakate. Još dok nismo mi ni postavili sve naše plakate, došao je jedan aktivist kojega sam ja jako dobro zapamtila i on je iz čista mira nasrnuo da te naše plakate, potrgao je plakate, zgužvao ih je i najprije ponio sa sobom, ali ja sam bila revoltirana, pošla sam za njim, htjela sam ga pitati zašto to radi, kakav je to način i ja sam onda gotovo reći instinktivno pošla na te njihove plakate u stvari. Oni su bili na toj ogradi, platneni ti natpisi, vezani su špagom. Ja sam otrgnula taj jedan plakat, ali u tome momentu ja sam zamijetila da jedan vrlo visoki, snažan čovjek, više ovako plave puti, da je trkom išao prema meni i on je zapravo nasrnuo na mene i sa najjačom snagom on je mene lupio po mojoj lijevoj ruci. Ja nikad u životu nisam osjetila takvu bol, jer to je sva silina je bila u tom njegovom udarcu, sva silina zapravo, kako mogu ocijeniti, njegove mržnje prema nama koji imamo drukčije mišljenje. U tome momentu ja sam naravno pala, nisam se mogla održati na nogama, ali ja sam zadržala svijest i instinktivno sam sačuvala glavu da ne udarimo beton i jednostavno nisam uopće osjećala nikve druge udarce, nego mi je potekla krv na nos, ali ja mislim da mi je ta krv potekla zbog toga udarca, zbog te tog napetosti, da je se cijeli organizam potresao pa da su pukle krvne žilice u nosu i da mi je potekla krv. Odmah su se ubrzo pojavili policajci tu i bili su drugi ljudi, ali ja jednostavno nisam se mogla podići. Mene je ta ruka tako užasno boljela. Ja nisam imala, ta lijeva ruka, nisam imala nikakvu kontrolu nad tom rukom. Ja sam samo povremeno osjećala neke trzaje, neurološke trzaje u stvari, ali nikakve kontrole nisam imala nad rukom. Bolove strašno sam osjećala i podići se nisam uopće mogla. Jel se bojite da bi on mogao ponoviti nešto tako?
Pa ja se bojim da sigurno da je to u njemu takav mentalitet. Znate, ja sam to osjetila kad je on tako onaj nasilno, zločinački nasrnuo na mene. Mene je to podsjetilo zapravo na Domovinski rat i na sve te agresore četnike koji su na takav način nasrtali na hrvatske civile, na starce, na žene, na djecu i tako dalje. Jer oni, to smo već i vidjeli, da su oni samo hrabri iz daljine sa snažnim oružjem, a da su hrabri prema tim nemoćnima, tako se pokazali. Posebno mi je teško kad mi se branitelji obraćaju i kad čujem kako oni žive. I da dođu to takvi jedni pokvarenjaci, te njihove udruge koje se množe kao štakori i onda uzimaju samo sredstva na milijarde kuna uzimaju sredstva i sad oni dođu, manipuliraju ljudima kako ono što se daje crkvi, kako bi se od toga mogli raditi škole, vrtići i ne znam sve kakve dobrotvorne svrhe. Piše dosta nam je crvene kaljuže. Kome je ta poruka odaslana, recite? Pa ja sam to htjela istaknuti, tu poruku, jer mi je to asociralo na ovaj sintagmu predsjednika Josipovića u kampanji za njegov prvi mandat, kad je on rekao da će on uvesti novu pravednost, da će zacrveniti Hrvatsku i da će pobijediti kaljužu koja je protivna tome. E pa ja sam onda mislila, ako on može nazivati ovu našu stranu koju smo za prave vrijednosti kaljužom, onda mogu ja nazvati njih crvenom kaljužom, pa sam to tako htjela reći. No, recimo da je netko Vesni Teršelić na dva mjesta slomio ruku. Mislite da bi protiv nje bila podnešena prekršena prijava? Pa to sigurno da ne bi bila i to bi se digla buka u svim medijima i ne samo u medijima u Hrvatskoj, nego bi digli buku u cijelome svijetu. Tu bi odmah intervenirao predsjednik Ivo Josipović, tu bi odmah naravno bio Pupovac svakako, tu bi bio Milanović. Svi bi oni bili tu na djelu da kako smo mi netolerantni i kako je nasilje sa naše strane i kako smo mi jednu takvu čuvenu i jednu jako važnu aktivisticu da je netko ozlijedio. To bi sigurno bilo. Ja pozdravljam sve naše hrvatske branitelje. Ja najviše osjećam za hrvatske branitelje. I iz one iz Drugoga svjetskog rata i iz ove iz Domovinskog rata. I eto, i sinovi su mi bili branitelji. I ako za ikoga najviše osjećam za hrvatske branitelje. I razumijem, mislim, njihovo ogorčenje zbog svega ovog što se događa. I podržavam njihove akcije, pogotovo podržavam sve akcije Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara i želim da ide dalje na uspješan način, da pokušavaju sve što je moguće učiniti na miran način, da uspijemo razriješiti situaciju u kojoj sad nalazimo i da uspijemo spasti Hrvatsku, da nam Bog u tome pomogne. Hvala vam lijepa, gospođo Ružić. Hvala i vama i evo, srdačno pozdravljam sve naše gledatelje koji ovo gledaju i evo, to mi je jako drago da sam dobila priliku da gledatelji vaši, da u cijelome svijetu koji vas prate i slušaju i koji su oduševljeni vašim emisijama da saznaju pravu istinu. Ja i sve najljepše pozdravljam, imam vjeru i nadu da će pobijediti pravda i istina. Gospođa mi je na odlasku rekla da bi opet sve isto ponovila, a moram eto pozdraviti njezine kolegice u sobu i isto fine gospođe, naročito jednu gospođu iz Jastrebarskog, stariju gospođu koja je htjela stati pred kameru i dati joj potporu, ali su me bolničko osoblje me zamolilo da ih ne uznemiravam, pa eto sam udovoljio toj želji bolničkog osoblja. Kako vi ovo komentirate, profesor? Pa evo, ona je artikulirala svoje načelno stajalište, znači nema spora, ona zastupa jedan sustav vrijednosti, jedan svjetonazor i sve to želi izboriti legitimnim sredstvima. I susrela se sa jednim nasilnikom i ona je to sve vrlo, vrlo zorno i lijepo opisala. Interesantno, evo, ja sam vodio nekoliko braniteljskih skupova na kojima je bilo od 50 do 100 tisuća ljudi. Nikad ni jednog incidenta. Sjećam se jedne situacije u Zagrebu gdje su bile udovice Domovinskog rata, pilo se kavu prije samog skupa. Tamo su došle dvije, pa meni se čini da jesu ipak djevojke. Onak bile su kratko šišane i čudne, pa nisam odmah na prvu shvatio da su djevojke. One su se počele međusobno ljubiti. Htjeli su zapravo isprovocirati neki incident. Ljudi su na to samo okrenuli glavu. Nije palo nikome na pamet da se počnu tući tamo ili da se napravi, ne daj Bože, nešto ovako.
Kako to da ljudi kažu da je braniteljska populacija problematična, a tamo nema incidenata, a na ovakvim skupovima se događaju incidenti? Čujte, incident se može svugdje dogoditi. U Americi sindikati kad organiziraju javne prosvjede, mole Boga da se dogodi ovako nasilje kao što se dogodilo u odnosu na doktoricu Čavar, jer to onda zabilježe i nacionalne televizije i New York Times, a mora reagirati predsjednik Amerike. I u tome sam ranije govorio. Nije samo skandal što je jedna žena u godinama doktorica teško povrijeđena, nego što se to manje više smatra normalnim među takvim takozvanim nevladinim udrugama liberalnog ili ljevičarskog predznaka. To je istinski skandal. Mislim da na telefonskoj liniji u Splitu imamo uglednog kirurga doktora Hrvoja Tomasovića. Gospodine Tomasoviću, dobro vam večer. Dobro večer. Pa evo, mislim da ste obaviješteni o ovom događaju, vidjeli ste prilog. Recite nam čisto kao liječnik, kakva je procedura? Je li ovdje trebala, je li ovdje možda i nešto drugo u pitanju? Pazite, gospođa je teška dijabetičarka, ima slabo srce, ugrađena dva stenta, pije on teške lijekove. Šta je se moglo dogoditi? Je li ovo možda i pokušaj ubojstva? Kako biste vi reagirali da vam je na hitnu kiruršku došla ovakva jedna žrtva? Ja sam šokiran sa snimkom koju sam vidio, koja je sad puštena, gdje je ovaj čovjek nasrnuo na ovu gospođu. On je doslovce išao i šaketati. To je vrlo, vrlo ružno. Da. U takvim slučajevima, kad bi nama došao u bolnicu takav pacijent koji je pretučen, mi automatizmom pišemo takozvanu crvenu prijavu gdje policiji prijavljujemo teške tjelesne ozljede. Ova gospođa ima, koliko sam shvatio, prelome ruke i to su teške tjelesne ozljede i to je krivična, odnosno kaznena prijava treba ići protiv ovog čovjeka. Meni nije jasno samo kako taj čovjek nije ostao, nije pritvoren pod točkom ponavljanja djela. Jer on može sutra ponovo ponoviti isto, njega su pustili van. Mislim, čovjek je taj vrlo opasan, vidite kako izgleda, kako je nasrnuo, pogledajte na koji način on gleda s mržnjom tu gospođu. Mislim, malo sam šokiran sa cijelom tom situacijom koju sam vidio sad. Recite mi, u Splitu to ipak drukčije rade. Kad se tam s nekim ne slažu, na primjer, eto, sjetit ćemo se Ante Tomića, onda ga zaliju fekalijama. Vi ste onako prilično duhovito na svom Facebooku komentirali taj slučaj. Možete ga komentirati i u Bujici? Pa, ja se sad čudim, ipak je Zagreb glavni grad, ovo je tamo bio centar. Ja se čudim kako neko od pravih Hrvata, katolika, koji se našao tamo i vidio taj nemili događaj, kako se nije našao neki pravi muškarac da ovo medalje pije jednu šamarčinu roditeljsku preko nosa, da vidi kako to izgleda kad se tuku starice. To me je iznenadilo, jer mislim da ovako neko u Splitu nasrne na neku staricu, ja mislim da bi ljudi mu skočili u obranu te starice i jednostavno taj čovjek bacili bi ga srive u more. A sad vidim u Zagrebu to prolazi vrlo blagonaklono, znači mogu se tući ljudi po ulici kako god, ja? Doktore Tomasović, imali ste i vi jedan onako incident gdje vi na kraju je sud pokazao niste bili ništa krivi, nije bilo ni teških tjelesnih ozljeda, ali ste zato završili u pritvoru na Bilicama. Što kažete o tim dvostrukim mjerilima? Ma ne, kod mene je bio slučaj nevjerovatan. Znači, ja sam sudjelovao u rastavljanju tučnjave i kako su jedni od tih aktera bili Englezi koji su se onda žalili Blairu u ono doba dok je Sanader bio njemu u posjetu, ja to znam pouzdano, onda je Blair rekao kao šta vi želite od turizma, a imate kanibale nekakve na Hvaru, i onda je Sanader poslao policiju da privede bilo koga. Oni bi u tom trenutku priveli majku Tereziju da je bila dole na rivi. Znači mene su pokazali da sam bio tamo, se našao u toj masi, iako se ja samo rastavljao, bez ikakvog pardona su me strpali 4 dana na Bilice, bez objašnjenja, bez ičega, bez ikakvog prava na žalbu. Doktore Tomasović, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vama. Evo, gospodine profesore, čuli smo i doktora Tomasovića. Što vi kažete ovako? Je li Hrvatska ide u dobrom smjeru ili lošem? Mislim, dodaću ovome i to da, recimo, Bad Blue Boys, Torcidu, Kohortu, Ultrase zatvaraju
ponekad i bez razloga u Remetinec, a ovaj nasilnik, a oni ne tuku starice, znate. Ne, kolega Tomasović je u pravu da je malo šokantno što nitko nije reagirao. Čak morali su prvi reagirati organizatori tog prosvjeda. Većina tih prolaznika koja je tamo bila vjerojatno je vidjela da policija odvodi ili privodi tog čovjeka, pa su se nadali da je to puno mudrije nego da neko odlazi tamo pa da mu uzvrati, ne znam, šamaron ili da ga udari šakon u bradu. A to bi teško mogao neko, ako je točna ova informacija, da on ima 100 kila, da je visok 2 metra i ne znam što već. Sigurno i nabildan, znači to bi morao biti Mavrović ili Škaro da ga sredi. Da. Tamo je bio i Predrag Matvejević. Kolegica Anita Malenica je razgovarala s njim na špicu i veli da je on praktički branio taj nasrtaj na gospođu, da je to u redu. Ne a vjerujem, kad je njega, ne. Tako mi rekla kolegica Malenica. Ne vjerujem da je to Peđa napravio, ja ga vrlo dobro poznam. On je već čovjek i u godinama, ne bi on nasilnika branio, sasvim sigurno. Dobro, zvaćemo ga emisiju i pitati, idemo sad na reklame. Direktno HR od 1. listopada. Zamislite novi pogled. Pogled bez naočala i kontaktnih leđa. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust i uštedite čak do 3000 kuna. Promijenite svoj život danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01-5625-450. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, DIV, tvornica Vijaka Samobor. Direktno HR od 1. listopada. Mislim da na telefonskoj liniji na otoku Braču imamo i predsjednika Hrvatskog helsinškog odbora za ljudska prava, gospodina Ivana Zvonimira Čička. Gospodine Čičak, dobro vam večer. Da li se čujemo? Dobar večer. A, čujemo se. Gospodine Čičak, dajte molim vas eto i vi kao... Ja vas ipak... čujem, da, dobar večer. Čujem vas, da. Možete li vi komentirati ovo što se dogodilo predsjednici Hrvatskog pokreta za život i obitelj, doktorici Čavar? Prije svega, gospodine Bujanec, moram naglasiti da sudjelujem u ovoj emisiji, bez obzira na činjenicu da je Stanković jučer onako ružno pljunuo na vas s onim metodom koju poznajemo iz vremena Jugoslavije, odjeći i reagovanja u rubrici politika, gdje se pomoću anonimnih pisama ide na diskreditaciju osoba. Ja svjesno sudjelujem u emisiji bez obzira na činjenicu što znam da ste osuđeni pred jednim sudom. Možda je to zločin, ali ja pristajem uz njega. Što se tiče slučaja Čavar, vi ćete vjerojatno čuditi zašto naš odbor do sada nije reagirao. Zato što smo tek večeras mogli saznati što se zaista dogodilo. Jer takve dezinformacije koje smo zapravo primali kroz medije i vrlo ružne komentare nekih čelnika nevladinih udruga koji su inače skakali na niž, na još beniknije stvari, zapravo su zbunjivali. Drugo, bilo bi jako loše kad bi se sve sudionike tog skupa trpalo u isti koš. Dakle, tu se skupila neka skupina ljudi koji imaju drugačije mišljenje od nas. Među njima uvijek ima divljaka kao i svugdje. Jedan od tih divljaka je pokazao svoju pravu naravu. I ovo što se dogodilo u Žiči, koju ja poznajem dugo, je doista nezamisliv razbojnički čin pojedinca prema njoj. Recite nam, je li ovo zločin iz mržnje? Ovo bi državno odvjetništvo trebalo po meni kvalificirati kao zločin iz mržnje. A drugo, zbunjuje činjenica da je državno odvjetništvo nije zaustavilo puštanje iz pritvora toga razbojnika, ja ga drugačije ne mogu nazvati,
koji je trebao biti zadržan ako ništa drugo ne radi na ponavljanju djela, nego zbog utjecaja mogućeg na svjedoke. Recite mi, eto, jer nemamo baš puno vremena, imam još jedno pitanje za vas, vrlo kratko. Vi imate informacije koliko dobi novaca crkva, a koliko dobivaju nevladine udruge u Hrvatskoj? Ovako. Ove su demonstracije bile deplasirane, jer one se nisu odnosile na financiranje svih vjerskih zajednica, dakle na katoličku crkvu, na pravoslavnu crkvu, na islamsku vjersku zajednicu. Odlukom Međunarodnog suda u Strasburu, hrvatska vlada u buduće mora financirati i sve druge kršćanske denominacije, protestante svih boja, dakle od pentekostalaca, adventista, luterana i drugih. Prema tome, presuda Međunarodnog suda u Strasburu obvezuje dakle da se vjerske zajednice financiraju iz državnog proračuna. Druga stvar, kad bi se doista prekinuo ugovor između Vatikana i Hrvatske, mislim da bi Hrvatska država nastradala, jer jedan od preduvjeta da se financira katolička crkva i taj, da ju se dio imovine ne vrati, nego da se ide u nekakvu vrst restitucije. A što se tiče nevladinih udruga za ljudska prava i slična lepeza institucija, nedavno mi je rekao Slavko Linić prilikom ključnog susreta da se 2.800.000.000 izdvaja za te institucije. I samo kratko na kraju, koliko novaca od te 2.800.000.000 kuna dobiva HHO? Ništa. Gospodine Čičak, hvala vam lijepa na javljanju. Molim. Eto, gospodine Letica, idemo sad vidjeti jedan telop, pa ćete mi ga vi komentirati. Nedavno ste objavili, mislim na blogu Velečasnog suca, jedan jako zanimljivi članak o predsjedniku Josipoviću i njegovim simpatizerkama. Između ostaloga, nazvali ste ga, rekli ste da je on blažen među ženama. Imali ste još nekakve druge usporede, nazvali ste ga hrvatskim Zeligom. Prije nego puste ljudi telop, mi ćemo reći kad, ko je bio Leonard Zelig? Pa to je jedan kultni film Woody Allena koji govori o jednom čovjeku koji je inkarnacija savršenog socijalnog konvertite. Znači čovjek koji može biti sve. I ljudi koji su na visokim položajima, to je bila i karakteristika ranijeg predsjednika, oni se ponašaju kao žena kad su među ženama, kao crnac kad su među crncima, kao ustaše kad su među ustašama, kao četnici među četnicima, partizani među partizanima, pjevači među pjevačima. Znači, iskoristio sam tu metaforu da bi ne uputio kritiku predsjedniku Josipoviću, nego kazao kako on na neki način osvaja potencijalne birače. Jer je u svega nekoliko dana bio je sa Evon Elsner u Puli na vagininim dijalozima. Pa telop, evo pardon, pa ćete nam objasniti o čem se radi. Da. Znači, bio je na vagininim monolozima s kime? Da. S autoricom. Da, s autoricom te knjiga koja je prevedena i kod nas. Poslije toga je išao u Mostar, u Široki Brijeg i završio je u Ludbregu na tamošnjem nedjeljnom proštenju. Znači, on primjenjuje tehniku ili strategiju prikupljanja potencijalnih glasova koju primjenjuje svaki prodavač na tržnici. Znači, ne gleda ko je klijentela, pokušao prodati što se prodati da. S druge strane, neki drugi predsjednički kandidati će se orijentirati uže. Znači, oni će se držati nekih načela vlastitih svjetonazora i ne zna se na kraju kako će završiti ta utakmica. Vidjeli smo na ovom telopu koji će režija sad opet ponoviti i predsjednika sa Radom Borić. Da, to je bilo u Puli. To je bilo u Puli. Vidjeli smo ga evo sa partizankama, Pupovcem i ostalima. To je bilo u šumi Brezovica, čini mi se. Vidimo ga ovdje i sa predstavnicima homoseksualnih udruga. Na kraju krajeva i sam ovaj nasilnik Neven Kovačić, aktivist je jedne od tih udruga i napao je gospođu Čavar.
kako predsjednik to sve stigne i kako on misli zapravo da ga ljudi neće razotriti? Ne možeš sjediti na dvije stolice. Očito je moguće. Stipe Mesić je uspio sa tom Zeligovskom strategijom dobiti dva mandata i da nema ustavnih ograničenja. Njegove stope odobravanja su i na kraju drugog mandata bile preko 70%. Znači da je to jedna uspješna strategija koju Ivo Josipović na neki način dijalektički nastavlja. Jer ako se objektivno promatra da je to jedna racionalna politička kultura, onda bi se vidjelo koji su to čvrsti ekonomski pokazatelji na početku i na kraju mandata. Znači onda bi se vidjelo da je u prvom mandatu doktora Ive Josipovića broj zaposlenih ljudi ili broj radnih mjesta smanjen za 100.000, da je broj nezaposlenih ljudi povećan za otprilike 120-130.000, da je javni ili državni dug porastao od 18 na 34 milijarde eura, da je bruto domaći proizvod smanjen za oko 2 milijarde i 500 eura. Znači u jednoj normalnoj, stabilnoj demokraciji ne postoji teorijska mogućnost da bi ljudi koji su vladali u takvom vremenu katastrofalnih brojki i statističkih pokazatelja mogli pledirati na drugi mandat. Jel? Kod nas je to moguće. I zbog toga je ta Zeligovska strategija se čini učinkovitom. Interesantno je da evo predsjednik, kako bi osigurao drugi mandat, ne prezani od toga da radi nemir u drugim političkim strankama. Prvo je počeo na ljevici, pa kad je k sebi pridobio Mirelu Holly, onda je tamo došlo do raskola, pa je gospođa Andrea Feldman istupila iz Oraha. Pokušao je osigurati potporu laburista, međutim tome se usprotivio Dragutin Lesar, pa je lobist Ive Josipovića Branko Vukšić izbačen iz laburističke stranke. Sada to radi, prema mojim informacijama, i u HDZ-u, kako bi pokušao destabilizirati gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Naime, gospođa Martina Dalić, koja je danas izašla iz HDZ-a, je najbolja prijateljica, to javnost ne zna, javnost mora znat, Tamare Obradović-Mazal, savjetnice predsjednika Josipovića, direktorice njegove kampanje. One, njih dvije svaki dan piju kavu. Osim toga, eto, gospođa Obradović-Mazal je ukupno 2 mjeseca izdržala kod Dačića u Srbiji, pa je onda on nju natrag vratio, kao u nogomet, ono kad se igrači posuđuju u Zagreb. U međuvremenu je uspjela uhljebiti svog supruga uz pomoć predsjednika Josipovića u Đuri Đakoviću. Kako komentirate taj zapravo pokušaj udara i spavačicu Martinu Dalić? Dobro, vi bolje od mene poznate nekakve privatnu dimenziju javnih politika. Ja ne bi išao dole. Pa, vi teoretski to meni, znači, da. Ono što ja vidim da Josipović pokušava osvajati, ajde da kažemo, protivničke prostore. S druge strane, HDZ kao stranka se doktrinarno sužava i otvara neka pitanja koja su vrlo kontroverzna i ne mogu biti od koristi za njihovu predsjedničku kandidatkinju Kolindu Grabar-Kitarović. Znači, jedno vrlo komplicirano pitanje je pitanje lustracije. Kada otvorite ovog trenutka, nemate šansu da vrlo jasno date do znanja šta time hoćete učiniti. Onda sijete strah među velikim brojem populacije, jer treba znati da neposredno prije pada komunizma je Josip Županov radio istraživanja o stopama odobravanja temeljnih dogmi tog poretka. Znači, od banalnih stvari kao što su bile samoupravne interesne zajednice, ne znam, radnička kontrola nesvrstanih, društveno vlasništvo, planska privreda, i stope su odobravanja bile 70, 80 do 90%. I sada, kad jedan običan građanin u situaciji koja je užasno teška dobije na stol ponude takvoga tipa, onda se javljaju različite nevolje. Dobro, ali ipak mi moramo stremiti nekakvim vrijednostima. Evo, ja ću vam kazati. Vrijednosti su antikomunističke u svakom slučaju. Ako Kolinda Grabar-Kitarović, da bi dobila izbore, ona ne smije sve antifašističke glasove prepustiti
svom protivniku Ivi Josipoviću. Znači ona i prije svega dolazi iz antifašističke obitelji, ona treba zadržati na svojoj strani antifašiste koji nisu bili ubojice, razbojnici, staljinisti, komunisti. Ako se nju prisili... Hoćete reći, pardon, da će ubojice, razbojnici i staljinisti ostati uz Josipovića? Pa po logici stvari hoće. Oni su bili i na strani Stipe Mesića. Da. Jer je on na neki način je zavodio njih, obećavao im je neke javne i tajne amnestije. Znači, ali taj dio pokreta je onako bio malen. U svakom društvu je mali broj stvarnih ubojica. Recite, zanimljiva je još jedan podatak. Ja ću opet na svoj način. Navodno se u stožer gospođe Kolinde Grabar-Kitarović pokušao ušlepati još jedan lik kojeg smo već zaboravili, Mate Granić. Međutim, nije uspio, pa je sad svoje usluge prema mojim informacijama ponudio predsjedniku Josipoviću. Mislite li vi da savjeti doktora Mate Granića uistinu mogu biti od koristi Ivi Josipoviću? Oni su iz istog mjesta, iz Baške Vode. Znači, oni sjede tamo pod jednom platanom i vode rasprave. Koliko ja znam, tamo u tim lokalnim političkim raspravama postoje neki igrači koji su glavni igrači, to su i Mate Granić, i Jure Radić, i Ivo Josipović, bili drugorazredni igrači. Tamo u lokalnim politikama je struktura moći malo različita od one na nacionalnoj razini. Samo da ne bi bilo u ovom slučaju kod Očenašeka pola tebi, pola meni, onda je bilo pola Bagi, a sad bi moglo biti recimo pola Marku Vojkoviću. Dobro, ostavimo mi, ne trči ovu trku Mate Granić. Znači, ono što ja vidim da Kolinda Grabar-Kitarović ima jako dobre reference i može dobiti ove predsjedničke izbore. Međutim, da bi ih dobila, ona mora otvarati prostor. Ona se mora pojaviti u zdravstvenim institucijama, na sveučilištu. Mora napraviti nekakve kontakte prema neutralnoj i onoj plutajućoj sredini i tako dalje, i onda može dobiti izbore. Iako predizborna kampanja će vrlo kratko trajati i već su podijeljene glavni dijelovi biračkog tijela i trenutno se čini da njena pozicija nije tako dobra. Recite mi, vidim ovdje ispred vas knjigu. Imamo običaj uvijek kad dođete u goste, uvijek napišete neku knjigu. Sad vam je izašla knjiga za Elenu. Tko je Elena? To je jedna zgodna knjiga. Zapravo, to mi je najdraža knjiga. Radio sam jedno 6 mjeseci, većinom u Americi. Elena je moja najmlađa unuka i to je knjiga koja govori, to je neka vrsta moje intelektualne oporuke. Ona govori o tome kako je svijet izgledao u trenutku kad je ona dolazila na svijet. Ona će u moje godine doći 2079. godine i pokušavam njoj predočiti koje su to teme ekonomske, socijalne, svjetonazorske dominirale u Sjedinjenim Američkim Državama, Europskoj uniji i Hrvatskoj u tom trenutku. Imao sam sreću da sam bio u Sjedinjenim Američkim Državama 3-4 mjeseca u jednom navratu, 2-3 mjeseca u drugom navratu i došlo je do velikih, ajde kažemo, institucionalnih promjena. Došlo je do odluke Vrhovnog suda Američkih Država o homoseksualnih ili istospolnim brakovima, različitih pristupa u rješavanju ekonomskih problema između Europe i Sjedinjenih Američkih Država. Ova knjiga govori o velikoj i dubokoj krizi sredozemne Europe, o osnovnim problemima koji stoje pred hrvatskim društvom i kako ih riješiti. Znači, to je jedna knjiga koja se može čitati kao zanimljivi krimić, a ima i tu jednu, ajde da kažemo, intimnu dimenziju. Kratko, gdje naši gledatelji mogu nabaviti knjigu? Ona se, koliko znam, može nabaviti samo u knjižarama mog nakladnika Jesenskog i Turka. Okay. I još jedna rečenica, resorno ministarstvo za kulturu Andreje Vilović Zlatar, jedno zapravo rasističko ministarstvo, i ona ima takav pristup poticanju knjiga. Znači, svatko ko nije njihov prođe otprilike kao Ružica Čavar. Sjajna poruka, ali zato dobiva njezina sredstva napadač na Ružicu Čavar. No dobro, imamo eto na kraju i jedno pismo, rijetko objavljujem pisma, dragi gledatelji, međutim ovo sam pismo dobio od jedne zabrinute osobe s Hrvatske radiotelevizije. Jedan dio, mali dijelić pisma
ćemo objaviti. Inače, znate, o kolegama sve najbolje, ali neki put trebamo objaviti i pisma. Poštovani gospodine Bujanec, molim vas da u ime razočaranih i pomalo ogorčenih djelatnika Hrvatske radiotelevizije u jednoj od vaših emisija postavite i pitanje voditelja koji bez obzira na jako visoke plaće od gostiju uzimaju mito i prodaju informativno-politički prostor. Iako se HRT financira pretplatom svih građana Hrvatske i to se ne bi smjelo raditi. U tomu naročito prednjači jedan kolega kojeg obožava Radman i na linku je s predsjednikom Josipovićem. Osim emisija, on naplaćuje čak i objavu svojih fotografija u raznim ženskim časopisima. Dotični se za svoj show uopće ne priprema, a često pregledava snimke vaših bujica kako bi gostima znao postavljati prava pitanja. Srdačno vas pozdravlja, TM. Kratki komentar, gospodine Letica, svašta se tamo događa na tom postoji, HRT-u. Postoji povijest rata tabloida, koliko vidim sad postoji rat javnih i privatnih TV postoja, može biti zanimljivo, ali nije produktivno na dugi rok. Da, bilo bi još i zanimljivije da sam objavio ostatak pisma, no kako se on tiče privatnog života dotičnog, ili možda njegove supruge, eto ja to neću objavljivati jer je to ispod razine. Dragi gledateljice i poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Doviđenja.